Jedan od problema u Zadarskoj županiji je neiskorištavanje bespovratnih sredstava EU fondova. Zadar je na prošlom natječaju za obnovu fasada imao vrlo mali broj prijavljenih zgrada u odnosu na veličinu grada, njih jedva desetak. U Rijeci je primjerice obnovljeno oko 300 objekata, a najveći im je problem bio izvođač radova. Ali smo postavljali pitanje kako je moguće da naši sugrađani, naši vlasnici stanova i predstavnici stanara, a osobito upravitelji zgrada, nisu zainteresirani da dobiju 80% sredstava. Kako je moguće da građani nisu zainteresirani da im se promijene ravni krovovi koji prokišnjavaju, da im se promijene prozori i vrata, da dobiju lijepu fasadu sa izolacijom, da im se smanje troškovi za električnu energiju. Grad Zadar do sad je već dva puta raspisivao natječaj za bespovratna sredstva za izradu projekata. Od 4 prijavljene zgrade koje su i napravile projekte, samo su se 2 prijavile za dobivanje sredstava iz EU fondova. Grad je također organizirao tribine na koje su dolazili ljudi iz ministarstva, no većeg interesa nije bilo. Pretpostavka je da se ili radi o neinformiranosti građana ili nezainteresiranosti upravitelja zgrada. Nakon sastanaka došlo je do zaključka kako se upraviteljima taj posao ne isplati, a ne postoji niti kadar koji će obavljati ovaj opsežan posao. Stoga je iz već navedenih razloga osnovana radna skupina koja je cilj da se na sljedeći natječaj koji će biti objavljen u 2019. godini prijavi što više gradova Zadarske županije. Mi smo donijeli zaključak na toj radnoj skupini da ćemo zatražiti od zakonodavca, ići ćemo na razgovore i u Ministarstvo graditeljstva i u Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost i predlagati da u kriterijima budu adekvatno vrednovani upravitelji zgrada kako bismo imali što veći broj prijavljenih, naravno i zainteresiranih vlasnika zgrada. Stranka umirovljenika pokrenula inicijativu prikupljanja potpisa stanara zgrada na nivou Hrvatske, kako bi vlada i nadležno ministarstvo za EU fondove u svoj program uvrstilo i ugradnju dizala, gdje god je moguće. Inicijativa je naišla na veliki interes. Ukoliko vlada Republike Hrvatske i nadležno ministarstvo ugradi to u svoj program rada, onda imamo pravo na apliciranje sredstava iz europskih fondova, a ono što je vrlo bitno, taj projekt, svaki projekt koji bi se radio kad se radi o liftovima, on bi se financirao u omjeru 85:15%. Znači 85% europski fondovi i 15% bi onda otpalo nešto na lokalnu zajednicu, jer vjerujem da se i gradovi i općine zdušno uključiti, prema našim informacijama ima pozitivnih odjeka. Iz koalicije HDZ, HSU, Reformista i HSP-a Ante Starčevića nadaju se da će inicijativa uroditi plodom, a kako bi što više informacija došlo do građana te da Zadar ne postane grad duhova, pozivaju birače da ih podrže na lokalnim izborima ove nedjelje. Mjesni odbori u stvari predstavljaju mozaik grada, one su u stvari tamo gdje se odvija život, gdje je potrebna infrastruktura i gdje je potrebno da život bude kvalitetniji. Dakle, ove dvije teme su pogođene upravo u tom cilju da se takav jedan život izgradi. Naravno, on već postoji i normalno je da uz apel koji upućujemo stanovnicima tih mjesnih odbora je i naša želja da koalicija koju mi predstavljamo, HDZ, Reformisti, Hrvatska stranka umirovljenika i HSP-AS, je garancija da će se nastaviti kontinuirano izgraditi gradnja infrastrukture, što je nedvojbeno i što ne može nikakve floskule, parole ili napadi na takve graditeljske poduhvate, tako baš upravo mogu kazati, u gradu Zadru ne može praktički dezavuirati. Ljude treba osvijestiti o čemu se zapravo radi i što ta obnova fasada znači za njih same. Mislim, prvenstveno smanjenje troškova režija, što je svakom građaninu jako bitno. Liftovi su izuzetno važni za grad Zadar, posebice za poluotok, jer na poluotoku se broj stanovnika od 90-ih do danas prepolovio. Dakle, to je točno na tragu onoga da se pretvorimo u Dubrovnik i u grad duhova, što bi bilo zaista katastrofa za grad.
Dakle, jako je važno raditi na ovim projektima liftova, jer je stanovništvo poluotoka sve starije i starije. Ovo sa malom djecom nam i nije toliki problem, ali stari smo. I ti ljudi, kada već uspiju doći do svog trećeg, četvrtog ili petog kata, više neće se ići dolje cijeli dan. Dakle, jako, jako je važno raditi na tim liftovima i osvijestiti građane da oni su od životne važnosti tim ljudima, jer mi ćemo uskoro biti zaista grad duhova kao i Dubrovnik. Na samom kraju koalicijski partneri naglašavaju da iako se sve navedeno čini kao težak zadatak, nije neostvariv, a njegovim ostvarenjem podići će se razina kvalitete života svih, naročito starijih i nemoćnih građana.